jučer pozdravili, ako je bio jedan trenutak o kojem ja mislim da se većina ljudi, pa i koji obnašaju neke važne dužnosti, pogotovo one kojima je hrvatski narod dao većinsko povjerenje, mogu suglasiti, onda je to otvaranje Pelješkog mosta, ali mi smo ulazili u neke vrijemice, nemamo neku kristalnu kuglu kako vrijeme se pravi. On kaže da vi gledate povijest kada je u pitanju Pelješki most od 2017. Ne znam, ja još dugo ne pratim što on govori. Ja mislim da sam ja jučer u svim nastupima bilo jako puno govorio upravo suprotno, tako da ne znam, dobro nije on nego. Ni ne sluša, ni ne čita, nego onako lupa, paušalno, kao što inače radi, pa će tako doživjeti taj komentar. Hoće li se